1777. godine u Varaždinu je osnovana židovska općina kao prva na tlu kontinentalne Hrvatske, a od tada židovi su razvijali bogatu gospodarsku, društvenu i kulturnu djelatnost u baroknom gradu. 40. godine prošlog stoljeća donijele su tragične događaje, a židovska je općina ugašena 1949. Što se događalo židovima od 1941. godine i dva desetljeća kasnije, progovara izložba koja je otvorena u Državnom arhivu u Varaždinu. Ovom smo izložbom željeli prikazati barem djelomično sudbinu židova od 45. pa sve do tamo do 1960. Znači, otići malo dalje od one teme koja je zapravo već i u prethodnim godinama prilično dobro obrađena, to je stradanje židova u vrijeme nezavisne države Hrvatske. Želili smo u drugom dijelu izložbe prikazati zbog čega je židovska općina u Varaždinu 49. ukinuta, zbog čega zapravo židovi koji su preživjeli holokaust, koji su, neki od njih su se i prema podacima kojima raspolažemo, 54 židova su se vratilo u Varaždin nakon 45. ali eto, židovska općina nije opstala, nego su bili prisiljeni iz razno raznih razloga otići najčešće u Izrael, ali i u druge zemlje Europe, odnosno i u Ameriku, i seliti se. Izložba Židovi u Varaždinu od rasnih do klasnih neprijatelja u arhivu podijeljena je u dva dijela. U tom prvom dijelu izložbe koji se odnosi na razdoblje 45. do 45. izdvojili smo neke najvažnije dokumente koji svjedoče o progonu varaždinskih židova. Prije svega, krenuli smo od rasnih zakona koji su izdani odmah po osnivanju nezavisne države Hrvatske, znači već od 30. travnja je donesen zakon o državljanstvu, pa zakon o rasnoj pripadnosti. Zatim, do 10. mjeseca su zapravo svi rasni zakoni doneseni. Jedna od najrigoroznijih je bila izvanredna naredba i zapovjed poglavnika od 26.6. u kojem se prejudicira kolektivna krivnja židova i zapravo se nalaže da se židovi otpreme u logore pod otvorenim nebom. To je onda bilo i zakonska osnova na temelju koje je izvršena deportacija židova iz Varaždina 12. i 13. srpnja. Dio je židova u to vrijeme ipak ostao u Varaždinu. Tako imamo jedan popis židova izvorno nastao na njemačkom jeziku iz 1942. na kojem se nalazi još 88 židova koji žive u Varaždinu. 43. znamo da je opet bilo uhićenje grupe od 53 židova koji su odvedeni iz Varaždina. No i nakon toga, znači kad je doista većina židovske zajednice nestala u Varaždinu, dio židova nastavlja živjeti u Varaždinu. To su židovi koji su bili izuzetni stručnjaci na svom području, pa su zapravo bili neophodni organizaciji proizvodnje. Recimo, takav jedan je bio gospodin Mihajlo Friedlander, koji je bio jedan od osnivača varaždinske industrije Svile 29. i koji je zapravo rukovodio njezinim radom do 45. znači u vrijeme nezavisne države Hrvatske, ali pod budnim prismotrom upravnog povjerenika. Židovi su bili vlasnici stotinjak stambenih objekata i poslovnih prostora, a oni koji su se vratili u Varaždin bili su kasnije suočeni s nacionalizacijom svoje imovine. Mogli bismo pojednostavniti pa reći da su postojali nekakvi trokorak u njihovoj nacionalizaciji. Prvo je ta imovina stavljena pod prinudnu upravu ili sekvestar, jer se nisu, neki vlasnici se nisu vratili, nije se znalo tko su nasljednici. Zatim je u sljedećem koraku, to je bilo negdje u srpnju 45. stavljene pod upravu Zemaljske banke podružnice Varaždin, a ukoliko su se javili nasljednici, onda je ta imovina stavljena pod privremenu upravu i uživanje nasljednicima, znači nije knjiženo kao njihovo vlasništvo, da bi onda već tad, vidimo iz dokumenata koji su sačuvani, za one najvrednije nekretnine, već sad se pokušavaju naći nekakve izlike, pokušavaju se naći možda nekakve, nazovimo ih, nezgodne stvari iz prošlosti, kako bi se odmah moglo podržaviti taj imetak. Iz arhivske građe vidljivo upravo da su nakon nacionalizacije brojni građani Varaždina tog vremena, među kojima su bili pripadnici židovske zajednice, lišeni vlasništva, odselili iz grada.
Ova izložba u arhivu tek je dijelić bogate arhivske građe koja se čuva u povijesti Židova u Varaždinu. Ovo nije ni 1% gradiva koje imamo. Bili smo ograničeni i našim izložbenim prostorom, našim tim tehničkim mogućnostima izlaganja, tako smo htjeli samo dati jedan presjek, pa smo onda izložili, mislim, 26 kataloških jedinica koje se odnose na ovo 41. do 45. i 25 kataloških jedinica koje se odnose na razdoblje od 45. do 1960. Moram reći da ovo drugo razdoblje bi trebalo vrlo dobro istražiti. Znači, ovo je samo početak istraživanja, malo se istraživača bavilo, barem tu na varaždinskom području, tim razdobljem i tim događajima, pa mislim da bi ovo moglo biti nekakvi poticaj da se napravi jedan ozbiljan rad istraživanje koje će se baviti upravo tom temom. Izložba Židovi u Varaždinu od rasnih do klasnih neprijatelja može se razgledati u radno vrijeme arhiva do rujna.